kapetan, dobro ste rekli, prva violina, ključ igrač ove reprezentacije. Odigra 120 utakmica u 38. godini, ne posustane i on je velika snaga ove reprezentacije i možemo samo se diviti Luki Modriću. Na koji način on to odradi, ali kažem, on je došao na pripreme odmah prvi dan kad je mogao doći, nije kalkulirao ništa, odradio je 6-7 treninga sa reprezentacijom. Dakle, ovi igrači nisu htjeli ići na godišnji odmor, nisu išli pravi transfere, nego su ostali s reprezentacijom i dali svoj maksimum i pokazali kako se bori za Hrvatsku. I Luka Modrić je predvodnik toga. I bilo bi sjajno da baš Luka Modrić bude nagrađen sa zlatnom medaljom. Pa, prije svega hvala. Šta me gura naprijed? Gura me ljubav prema ome što radim, prema nogometu. Jednostavno volim nogomet. I to je glavna snaga i glavni moj pokretač. O utakmici mislim da je bila odlična utakmica sa naše strane, pogotovo možda nismo ušli kako treba prvih 15-20 minuta, ali kako je utakmica odmicala, sve bolje i bolji smo bili i po meni nas zasluženo pobjedili. Šteta zbog tog gola u zadnjoj minuti regularnog dijela, da ne moramo ići u produžetke, ali dobro, opet smo se konsolidirali, odigrali odličnu utakmicu, sretni smo i opet smo u finalu.